Dajem vam izazov da u roku od 4 sekunde lajkujete ovaj video sa svojim laktom i subscribeite se na moj kanal sa svojim nosom. Vi ste posebni, ako ste to uspjeli u komentare napišite hashtag jesam da vidim koliko vas je uspjelo. Česte ljudi, evo nas u novom videu i danas kao što možete vidite po naslog videa ponovno sam unajmio ukletog vojnika sa Deep Weba da mi dođe da me čuva, ali fora kod ovog vojnika je da njegova usluga, on dolazi sa tenkom. Svi znate šta je tank, to je oružje sa dugačkom cijevi koje puca rakete i može uništiti cijelu kuću sa raketom. Tako da u današnjem videu vidjet ćemo hoće li uopće doći sa tankom taj ukleti vojnik i šta će mi napraviti. Obavezno ti koji gledaš ovaj video lupi like, zato što svaki like na ovom videu i to je jedna zaštita za mene, bit ću sigurniji od ukletog vojnika da me zaštitite, tako da obavezno lajkujte video. A sada znate koliko je ukleti vojnik opasan. Može doći sa bombom, prošli puta kada sam ga unajmio došao u kuću i sjeo je na moj krevet i izvadio je bombu. Žel! Što je to? Bomba! Ljudi, bomba! Ali to je bila lažna bomba. Htio je pokrast stvari u mojoj kući kao što možete vidite, ali nije ništa uspio ukrast. Pobjegao je samo iz kuće bez ičega, nadam se. E sada, najgora stvar od svega je da sam ja ovog ukletog vojnika, njegovu uslugu da dođe sa tenkom u moju kuću, platio $1000. Znate li vi koliko je to novca ljudi? Previše za ovaj video, tako da nadam se da ćete lajkovat ovaj video, da me podržite, da mogu nastaviti snimat ove videe. E sada, odlučio sam da odem što prije u svoju sobu po pištolj, da pronađem pištolj, pošto kao što možete vidite idemo vani progledat. Pogledat. Da, definitivno je pao mrak kao što možete vidjeti, ali ja ne znam ko će on ući. Šta ljudi ako sa tenkom probije u ogradu? Ne, bolje da ne mislim najgore, idemo ovako zatvorit vrata. To je to, ovako, ne bi iskreno htio ostati bez kuće, da on sad dođe po mraku sa tenkom i da mi uništi kuću, neću nigdje moći više biti, neću ni snimat moći videa više, tako da, ovako, tu mi se negdje nalazi pištolj, samo da ga pronađem, ja mi se... Ovako ljudi, ovdje se nalazi pištolj kao što možete vidjeti, stavit ćemo ga u džep, e sada da vam kažem nešto. Ovako, ostao mi je samo jedan metak za pištolj, zašto sam puno metaka potrošio na Jeffu Bicu kada smo testirali njegovu bol. Da li je besmrtan i to, i saznali smo da je on duh ispod kostima, ali nebitno. Ostao mi je jedan metak i to je najgora stvar od svega, da imam više metaka bio bi sigurniji. Sada idemo izići iz ove sobe. Ovako ljudi, izgleda da ću se načekat, pao je mrkli mrak, sad je dosta kasno i ne znam kad će on doći, razumijete me. Tako da odlučio sam da sjedem ovdje na stepenice i da sačekam ovdje na stepenicama, da li sjednem ili nešto, da budem odmah pored vrata. I da li je pametno da zaključam vrata? Šta, ono, unajmio sam ga sa tenkom da dođe. Ne znam da li će taj ukleti vojnik pozvoniti na moja vrata. What? Ja čuje to, ne, da li je već došao? Naježio sam se ljudi, ali ne vjerujem da to, tank bi se jače čuo, definitivno. Gledao sam na internetu zvuk od tenka i baš je ono gadan zvuk, jak zvuk. Kao da nešto lomi zemlju, ko potresa ovo. Prošlo je ljudi, okej. Kako sam se uplašio ljudi. Ne, možda je bolje da zaključam vrata. A ne, ajde ostavit ću vrata. Moram ostaviti vrata, ne znam. Tako da ovako, vidli ste, čuli smo zvuk. Mislio sam da je to tank, da dolazi tank, da je već došao te ukleti vojnik, ali eto izgleda da ćemo se načekat. Sjeo sam ovdje na stepence kao što možete vidite i sad mi samo preostaje da čekam. Ovdje kao što možete vidite imam svoj spas, svoj pištolj, ali najveći problem kod tog pištolja je što imamo samo jedan metak, to sam vam već rekao. Moram pravilno iskoristiti taj metak kad me napadne, da ga se riješimo konačno, da me više ne napada, zašto on zna sad moju adresu. Taj ukleti vojnik kojeg smo sad unajmili da me štiti, nema šanse da će me štitit. On će saznat moju adresu, zapamtit će moju adresu i možda stalno bude dolazio. Vidjeli ste kako me taj ukleti vojnik prevario sa lažnom bombom, da će mi raznijet kuću i onda mi ukrao neke stvari po kući. I on tako zarađuje novac preko mene, neće više moći, sad ima da ga ulovimo. Tako da ljudi, ja ću sad leći ovdje na stepenice kao što možete vidite. Ovo definitivno nije udobno. I sada samo nam preostaje da sačekamo tog ukletog vojnika da dođe sa tenkom. Nadam se da neće doći sa tenkom, ali eto, saznaćemo uskoro. Nadam se da će uopće doći, razumijete me. Tako da eto, sad nam preostaje da čekamo. Dosta je kasno, već sam rekao, samo trebamo da čekamo. Tako da javljam se kasnije ako čujem neki bilo kakav zvuk, najsitniji zvuk. I eto ljudi, čujemo se kasnije, javit ću vam ako se nešto desi. O ne ljudi, ne, nećete vjerovati što se dešava, da otvorim vrata, jel čujete zvuk? Ljudi, tresu mi se ruke, sve se trese, jel čujete zvuk? Oh fuck, definitivno ljudi dolaze sa tenkom. Znači, nisam mogao snimiti kako se budim ovdje, odjednom sam čuo zvuk i jedva sam upalio kameru. Ljudi, da li dodemo vani? Šta se dešava? Ljudi, kada ovako kasu dolazi sa tenkom, da li ovo tenk uopće? Jel čujete ovaj zvuk, ljudi? Oh fuck, ne znam što da radim, tresu mi se ruke, sa koje se strane će doći da ukriti vojnik, ljudi. Ljudi, jel se čuje, ne čuje se više, prestalo je, da li je to uopće bio tenk? Možda je to... Šta? Zašto? Nemoguće da je to on. Stanite tu, samo malo. Moram boss, ljudi. Ostanite tu, jeste vi vojnik kojeg sam unajmio? Vi ste? Zašto ste došli pješice? Čuo sam nešto, zar niste trebali doći sa tenkom, zar ne? Pozdrav, daj, evo, ruka. Ne želite, okej. Ruke, okej. E, sada mi je ovo čudno, zar niste trebali doći sa tenkom? Šta? Dolni iz doli su ste ga pa... Okej, možete pričat, nisam tu... Ovako, slušajte me, hoćete ga kasnije, ajde idemo prvo da vam danem soka ili nešto da popijete, hoćete ući u moju kuću. Hoćete, u redu, znači, ako ste ga dole parkirali iz ulicu, u redu je, vajda, nadam se, možete slobodno ući u kuću da popijemo nešto, ajde, slobodno, pratite me, slobodno me pratite. Okej, samo da ja uđem prvi unutra. Fuck, okej, ljudi, ovo nije normalno, ovo ulazi u kuću kao što možete vidjeti. Dolazi, ljudi, moram kupiti normalno. Samo da gasim sve to, to je to, okej. U redu, možete ući slobodno, slobodno uđite. Okej, ovako, da li želite nešto popit? Šta želite popit? Sok! Okej, imam soka, nadam se da imam. Nadam se da neće biti problema ako ga nemam. Nadam se da pijete vodu. Evo, slobodno ođe u ovu prostoriju, ne moraš se bojat. Ovako, evo, ovdje sjedni, opusti se. Ja idem u kuhinju samo da vidim jel imam soka. Okej, sjedni tu, opusti se. Samo malo. Fuck. Ovdje nemam soka. Nemoj se ljutiti, evo sad ću ti. Okej, sjeo si tu, vidim, dobro. Sad čekajte, strpite se. Evo, ovdje imam jedan sok. Evo, sad ću vam natočit soka. Evo, tu je sok. Okej. Evo, idem po čašu da popijete. Nadam se da ste žedni dosta. Fuck, ljudi. Vidio sam da se ne pomiče. Uopće se ne pomiče taj ukati vojnik. Šta da radim? Evo ga, tu je čaša, sad ću... Okej, skoro sam slomio čašu. Evo ti čaša, natoči ti sam sok. Znam da je vjerovatno bilo umorno doći sa tenkom ovdje. Tako da evo, izvoli. Izvoli, natoči ti sok slobodno. Sad, hoćeš dovesti ovdje tenk ili nešto, ne znam, nija. Pošto si ga parkirao dole, možda se ljudi budu žalili. Zašto je dosta je kasno i možda mi neko pozove policiju. Ipak si ti vojnik, mislim, ono, ti si isto neka vlast, ti štitiš državu, znam to, ali... Okej, naspi si sok slobodno. Naspi si sok. Zar nisi rekao da želiš sok? What the fuck, okej. Okej, ne želim da se derem ili ništa, ali zašto sjediš tu? Šta se dešava ako smijem pitat, zašto ne želiš pit sok? Šta? Pucaj. Šta pucaj? Šta pucaj? Gdje pucaš? What? Ljudi, rekao je pucaj. Nemam kud pobjeć, izlazi van. Šta? Odakle da puca? Ne razumijem, kud ideš? Zašto izlaziš van? Stani, stani. Šta se dešava? Gdje je Nestor? What? Ljudi, rekao je da puca. Rekao je puca, naredio nekom da puca. Šta se dešava? What? Ljudi, šta se dešava? What? Ja! What? Ljudi! Šta? Šta se dešava? What? Ljudi! Kako se tu teleportirao? Da li ima više vojnika? Jeste čuli? Nešto je puklo u moju kuću, siguran sam. Zatresla mi se kuća, pao sam na pod, ljudi. Čulo se nešto jako, ljudi. Dobro, ništa nije razbacano, puklo je sa one strane. Sa druge strane kuće. Šta se dešava? Da li je to bio tank? Ljudi, vidjeli ste, tu je bio još jedan vojnik, da li je tu i taj vojnik, ali izašao je kroz ova vrata. Jako sam se ustro, ljudi. Držimo vrata, okej. Da li je to, ljudi? Šta se dešava? Da li je tank pukao u moju kuću? Da li je pokušao razvesti moju kuću? Ili da li je to, ne znam šta se dešava vani. Ljudi, ja ne mogu vjerovati šta se dešava. Šta da radim? Oh fuck. Da proverimo, a? Ne, bojim se provjeriti, ljudi, tresu mi se noge. Ljudi, ovo je bio ko potres. Jako je snažno bilo, zatresla mi se kuća, ljudi. Oh fuck. O ne, nema ga, ljudi. Znao sam, pobjegao je. Tako da evo, ovdje moram završiti video zato što ne znam ono više, ne želim izlazit van da provjeravam još sad od straha, bojim se definitivno, tako da eto, nadam sam se svidio video, rekao sam lajkujte ga, opalite, subscribe i to je to, vidimo se u sljedećem videu, čao!